Ansambl narodnih plesova i pjesama Hrvatske Lado je nacionalni profesionalni folklorni ansambl osnovan 1949. godine sa zadaćom i ciljem istraživanja, prikupljanja umjetničke obrade i scenskog prikazivanja najljepših primjera bogate hrvatske glazbene i plesne tradicije. Lado tijekom godine održi niz cijelovečernih plesnih koncerata i u svakom prikaže desetak koreografija s raznih hrvatskih strana, vodeći računa da program uvijek bude i raznolik i reprezentativan, odnosno da budu zastupljena sva četiri etnokoreološka područja Hrvatske, alpsko, panonsko, dinarsko i jadransko područje. Ansambl Lado je pripremio večeras plesni program koji ćemo izvesti povodom svečanog obilježavanja priznanja Republike Hrvatske i uspostave diplomatskih odnosa Republike Hrvatske i Mađarske. Ono što nas iznimno veseli, što smo uspjeli realizirati ovaj koncert, naravno u organizaciji Generalnog konzulata Republike Hrvatske u Pečuhu i grada Pečuha. Ovo je dugo očekivani koncert koji smo odgodili, koji smo trebali održati 2020. godine, no iznimno nam je drago i sretni smo što ćemo ga održati upravo večeras i to pred prepunom dvoranom ovog prekrasnog Odaje centra. Ja nažalost nisam bila, no Ansambl Lado je, koliko je meni poznato, bio ovdje 1993. godine, dakle davno, tako da smo evo zadovoljni i sretni što smo se nakon toliko dugo godina vratili ponovno ovdje u Pečuh, u ovu prekrasnu dvoranu i što ćemo naravno nastupiti ovdje pred našom publikom. Ansambl Lado će izvesti jednu od svojih najpoznatijih i najreprezentativnijih koreografija. Lado kroz svoj rad okuplja najpoznatije hrvatske etnokoreologe i koreografe, etnomuzikologe, glazbene aranžere i folkloriste, ali i skladatelje i dirigente nadahnute pučkim glazbenim stvaralaštvom. Sve je to rezultiralo impozantnim koreografskim i glazbenim repertoarom s više od 100 koreografija i stotinama vokalnih, instrumentalnih i vokalno-instrumentalnih brojeva u kojima se iznad svega poštuje izvorna, autentična narodna umjetnost. Ansambl Lado je hrvatski nacionalni, državni, profesionalni folklorni ansambl, jedini takav u Hrvatskoj, osnovan sada već daleke 1949. godine, dakle, evo, puni 73 godine ansambl uspješno djeluje u prikupljanju, obrađivanju i scenskom prikazivanju najljepših primjera hrvatske glazbene i plesne baštine. Naravno, i od prvih dana i programa Ansambl Lado na repertoaru su zapravo pjesni, plesovi i naših Hrvata izvan domovine. Evo, namjerno to govorim jer se nalazimo upravo u Baranji, u Pečuhu i mislim da je to vrijedno istaknuti. Naravno, 50 umjetnika, profesionalnih plesača, pjevača i glazbenika je ono što čini Lado. Raznovrsni, raznoliki programi, plesni, dakle jedan ansambl koji, kako volimo reći, se s lakoćom transformira iz folklornog zbora u jedan reprezentativni plesni ansambl. Evo, o Ladu bi se zaista moglo jako, jako puno govoriti, ali ovo su ovako u kratkim crtama nekako naša kratka povijest i glavna karakteristika. Radosni smo da evo ovo prvi plesni koncert zapravo u plesnoj sezoni. Naime, Ansambl Lado je u ožujku imao tu čast i priliku sa nekoliko različitih programa gostovati u Dubaju na svjetskoj izložbi gdje smo naravno u najboljem mogućem svijetu predstavili Hrvatsku. Bilo je tu, nakon toga su slijedili uskršnji koncerti i programi. I evo, večeras su u Pečuhu plesni program. Uvijek nastavim, naravno, kako to priliči nacionalnom ansamblu, zapravo nekako provesti publiku kroz što je više moguće, naravno, različitih hrvatskih krajeva. Započet ćemo sa našim legendarnim ladarkama Zvonimira Ljevakovića i glazbenog obreda Emila Koseta, to je naša, naravno, svojevrsna himna. Završiti sa prigorskim plesovima, između toga će biti i Baranje, i Gorskog Kotara, i Slavonije, evo, nećemo sve otkriti. Skupina od 38 vrhunskih plesača, koji su istodobno izvanredni pjevači, s lakoćom se transformira iz plesnog ansambla u reprezentativan folklorni zbor, a 14 odličnih glazbenika svira 80 tradicijskih i klasičnih instrumenata. Ansambl Lado posjeduje jedinstvenu kolekciju izvornih narodnih nošnji iz njene vrijednosti i ljepote, više od 1200 kompleta, pa je svaki nastup ansambla uz pjesmu i ples
ujedno i svojevrsna revija izvornog hrvatskog tradicijskog ruha. Evo, već 92. sam došao u Ladu, znači evo 30 godina sam već u Ladu i mogu reći da sam jako zadovoljan sa poslom i sa guštom ga obavljam svakodnevno. Da, pa bio sam u Pečuhu već par puta i prije Lada dok sam još bio u amaterskom ansamblu Venčec iz Dubrave sam isto došao u Pečuh, tako da u Pečuhu sam već kao doma. Par puta sam već bio. Prepuna dvorana Koda centra nam nazoči o tome kako je naša publika, kako su naši Hrvati u Mađarskoj zainteresirani za hrvatski folklor, za hrvatske pjesme i plesove, o čemu nazoče i brojna hrvatska kulturno-umjetnička društva u Mađarskoj.